Dobro večer, gledajte Caribrodski žurnal. Na početku pregled informacija za ponedeljak, 10. februar. Opština Dimitrovgrad sa još četiri opštine potpisala sporazum o formiranju regionalnog saveta za zapošljavanje. Probijena leva cev tunela Pržojina Padina. Košarkaši pretrpeli drugi uzastopni poraz na domaćem terenu. Vreme sutra promenljivo oblačno, temperatura do 16 stepeni. Na inicijativu predsednika opštine Knjaževac Milana Đokića, predstavnici pet opština Zaječarskog, Pirotskog i Nišavskog okruga potpisali su u Knjaževcu sporazum o formiranju regionalnog saveta za zapošljavanje. U ime opštine Dimitrovgrad sporazum je potpisala članica opštinskog veća Tamara Georgijev. Opština Dimitrovgrad je potpisala sporazum o formiranju regionalnog saveta za zapošljavanje. Sporazum su potpisale opština Dimitrovgrad, Pirot, Knjaževac, Svrljig i Soko Banja. U skladu sa nacionalnim planom zapošljavanja, prioritet kod sufinansiranja imaće opštine koje su formirale regionalne savete i usvojile regionalni akcioni plan zapošljavanja. Kako bi se izborili sa nezapošljenosti i omogućili privlačenje potencijalnih investitora radi izrade zajedničkih projekata i privlačenje sredstava iz IPA projekata, opština Dimitrovgrad je prihvatila inicijativu za formiranje regionalnog saveta za zapošljavanje. Želimo da svaki region bude spreman za aktivno učešće u IPA projektima. Sledeći korak je donošenje regionalnog akcionog plana za zapošljavanje, a lokalni akcioni plan zapošljavanja opštine Dimitrovgrad je u pripremi. Pre dva dana probijena je leva cev tunela Pržojina Padina na obilaznici oko Dimitrovgrada. Dužina probijene leve cevi tunela je 350 metara, a proboj desne cevi, koja će biti dugačka 326 metara, očekuje se krajem meseca. Ceo tunel trebalo bi da bude završen polovinom ove godine, saopšteno je iz Koridora Srbije. To je drugi tunel koji je probijen na Koridoru 10 za po jednu traku autoputa, izjavio je Tanjugu direktor Koridora Srbije Dmitar Đurović, podsjetivši da je u decembru probijena i leva cev tunela Progon. Izvođač radova je grčka kompanija Terna, koja ima veliko iskustvo u gradnji tunela, istakao je Đurović, podsjetivši da je plan da se ceo koridor 10 prema bugarskoj i makedonskoj granici završi u 2016. godini. Treći rok za dostavljanje ponuda za završetak i izgradnje deonice autoputa Pirot Istok Dimitrovgrad ističu u sredu 13. februara, objavljeno je na sajtu Koridora Srbije. U Koridorima Srbije u Beogradu će 13. februara biti otvorena tenderska ponuda. Uslovi za ponude su isti kao i za prethodna dva roka, a jedan od najvažnijih je da sve ponude moraju da sadrže garanciju za ozbiljnost ponude u iznosu od 600.000 evra. Preostali radovi su ukupne dužine 14,3 km, a predviđeni rok za izgradnju je 450 dana. Radove na tom projektu finansira Evropska banka za obnovu i razvoj. A za sutra u 12 sati najavljeno je uvođenje u radove izvođača radova i zvanični početak uređenja prostora oko gradskog bazena i izgradnje pratećeg objekta u sportskom centru Park. Radove će izvoditi samostalna građevinska radnja Vaša kuća iz Dimitrovgrada. Nacionalni savet Bugarske manjine u Srbiji i Centar za istraživanje na Univerzitetu u Sofiji sprovode zajednički prekogranični projekat Podrška održivosti kulturnog identiteta Bugara u pograničnom regionu Srbije optimizacijom funkcionalne mreže za obrazovanje na bugarskom jeziku. O samom projektu i njegovim ciljevima razgovarali smo sa Ratkom Ančevim, organizatorom projektnih aktivnosti, koga smo pitali kakve će konkretne koristi imati bugarska nacionalna manjina od ovog projekta. Pa na prvom mjestu treba da se napravi ekspertan analiz na momentno to sastojanje u obrazovanju i to. Za bugarskite deca u Srbiji. I sled tova, като експертите посочат кои са основните проблеми и начините за превъзмогването им, следва да се направят програми за образование и професионално съвършенстване на учителите и сътрудниците от тези училища. Програмите трябва така да бъдат направени, че да могат да се акредитират пред нашето министерство, така че нашите учители, които би били обучавани по тези програми, получават точки необходими за техния лиценз петогодишен, които те трябва да обезпечат винаги. Това ще се провежда в учреден регионален център,
za tezi četiri opštini, Dimitrovgrad, Babušnica, Surdulica i Bosilegrad. Čez projekta nije treba da napravim, veće smo započnali, jedno projektno rešenje, idejno rešenje, kak da se oborudva tozi centar i kak da raboti taj. S filijal, znači toj ще bude učreden v Цариброд, а ще има един филиал и в Босилеград. Програмите за образование и усъвършенстване на учителите съпътстват дидактични материали, които също трябва да бъдат разработени. Съгласие с това прави се информационна база, веб-портал, и по този начин дава се възможност на учителите и сътрудниците да имат една пълна институционална система, оборудвана на подходящ начин, за усъвършенстване и подобряване качеството на образованието. Ще добавя и още, че трябва да се направи речник, тематичен речник, българо-сръбски, сръбско-български, конкретно с термини, които са професионални, термини от предметите, които се изучават. Трябва да подчертая, че тук става дума за учители и сътрудници, които работят на трите нива образование – предучилищно, основно и средно образование. Накрая трябва да се направи и един информационен гид, който е насочен към млади специалисти, предприемачи, бизнесмени, които биха се заинтересовали за ресурсите, предимствата на нашия край, за икономическите и юридически условия, обуславящи развитието на предприемачеството и бизнеса тук при нас. Вие сте вече между учителите, които преподават на български язик. Колко според вас има нужда от реализацията на един такъв проект? Има голяма нужда за реализация на такъв проект, защото се чувства липса на учебници, помагала, дидактични материали, справочници, въобще литература и списания на български език. Чувства се, че учителите имат нужда от речници. Тази професионална терминология много, много често обременява и учителите, и учениците. Ние знаем от миналото, че наши ученици, завършили тук образованието си, мисля не само на Царибот, но на този крайграничен регион, отиват да следват в България. И те са усетили тези трудности, особено по предметите, които не са учили на български език. Защото професионалната терминология се много различава и това затруднява нашите студенти. И въобще комуникацията, каквато идеята е, не само в образованието, ами и в икономиката, в сътрудничество, в културните мероприятия. Значи има се нужда за един обмен на опит, за създаване на една мрежа, която предлага източници на много информации, удобствия за учители, сътрудници, но и ученици и студенти. Poverenik LDP-a u Dimitrovgradu Petar Jovanović uputio je radioteleviziji Caribrod demanti koji prenosimo u celosti. Javnom informativnom preduzeću radiotelevizija Caribrod Dimitrovgrad, glavnom i odgovornom uredniku, direktoru, nadzornom odboru. Demanti povodom emitovanog priloga u vašoj emisiji 5.2.2014. u terminu od 21 sat u kojoj je novinar i glavni odgovorni urednik Miroslav Nackov grubo prekršio novinarski kodeks, statut javnog informativnog preduzeća radiotelevizije Caribrod i zakon o informisanju. Naime, u prilogu je izrečeno da sam ja inicirao sastanak sa opozicijom što ne odgovara istini. Inicijativu su pokrenuli predstavnici SNS-a u Dimitrovgradu, a zahtev za organizovanjem sastanka su podnele sve opozicione stranke. Ja sam kao predsednik nadzornog odbora pozvao na sastanak potpisnike zahteva, preostala dva člana nadzornog odbora, glavnog i odgovornog urednika, kao i sve zainteresovane novinare. Sastanku su prisustvovali svi pozvani, kao i veći deo redakcije i isti je protekao u veoma korektnoj i radnoj atmosferi.
Miroslav Nackov je tada bio saglasan sa određenim stavovima opozicionih predstavnika, čak je i obećao da odmah neke emisije koriguje i time obezbedi veće prisustvo opozicije u programskoj šemi radiotelevizije Caribrod. Pored toga što nije ništa ispunjeno od obećanog, Miroslav Nackov je u prilogu dao sebi za pravo da konstatuje kako Petar Jovanović koristi mediji u političke svrhe. Tačno je da ga neko koristi u političke svrhe, ali to sigurno nije Petar Jovanović. Miroslav Nackov je povredio i član 29 statuta javnog informativnog preduzeća radiotelevizije Caribrod, u kome jasno stoji da glavni i odgovorni urednik je dužan da pre objavljivanja informacije proveri njeno poreklo, istinitost i potpunost. Glavni odgovorni urednik je dužan da tuđe informacije, ideje i mišljenja prenese i objavi verodostojno i potpuno. Iz svega navedenog jasno je da je glavni odgovorni urednik pogrešio i da ukoliko se javno ne izvini za nastalu grešku i štetu koju je naneo meni, biću prinuđen da satisfakciju zatražim sudskim putem. Demanti je upućen u ovakvoj formi s obzirom da je glavni odgovorni urednik odbio da emituje prilog u celosti. Magistar farmacije Petar Jovanović. Tokom vikenda Republička izborna komisija proglasila je još dve kompletne liste za predstojeće parlamentarne izbore 16. marta. To su lista Čedomir Jovanović, LDP, BDSS, SDU, koja će na izbornom listiću biti pod rednim brojem 4. I lista Savez vojvođanskih Mađara, Ištvan Pastor, koja će na listiću biti broj 5. Ni na jednoj od ove dve liste među 500 potencijalnih narodnih poslanika nema ni jednog kandidata sa teritorija opštine Dimitrovgrad. Narodna biblioteka Detko Petrov organizovat će u sredu 12. februara u Edukativno-obrazovnom centru od 18 sati promociju knjige Bele i zelene škole autora Nebojše Joteva, magistra fizičke kulture. Reč je o metodskom priručniku za organizatore nastave u prirodi dece preškolskog uzrasta. Izdavač knjige je Sportska asocijacija Sport za sve iz Beograda. Košarkaši Dimitrovgrada pretrpjeli su drugi uzastopni poraz na domaćem terenu. U meču 15. kola prve muške regionalne lige Istok, odigranom u subotu u sportskom centru Park, pobedu je slavila ekipa Radnika iz Surdulice rezultatom 88-74. Ni druga šansa košarkaša Dimitrovgrada da ugrabe bodove na domaćem terenu nije urodila plodom. Ekipa Radnika iz Surdulice, koja je u prvom delu prvenstva pobedila sa 25 razlike, slavila i posle subotnje gostovanja, ovoga puta sa 88-74. Prva četvrtina završena je u korist domaćina 25-23. Do najveće prednosti u meču domaći košarkaši došli su u 16. minutu posle dve vezane trojke Dragutinovića i Todorovića za skoro 42-37. Ubrzo dobra taktička pripremljenost gostiju rezultira preokretom, pa je drugi kvartal završen sa 20-26, odnosno 45-49 u poluvremenu. Kola su se slomila u trećoj četvrtini, koju su Surduličani dobili sa 9 poena razlike 13-22. Posle trojke Pavlovića u poslednjim sekundama ovog dela pokazalo se da je slomljena i želja sa pobedom i nada preko 200 navijača na tribinama sportske hale. U poslednjoj četvrtini borba je po rezultatu bila ravnopravna, pa je ovaj period završen sa 16-17 za konačnih 74-88. Najbolji strelac na meču bio je iskusni Milan Todorović, košarkaš domaćih sa 25 poena. Pogotke za Dimitrovgrad postigli su i Dragutinović 16, Radovanović 10, Petrov 8, Krstić 6, Ranđelov 5 i Lilić 4. U redovima gostiju Pavlović je postigao 22, Marković 21, a Kovačević 15 poena. Neiskusni sudijski dvojac iz Leskovca, Petković i Zakić, dosudio je čak 3 tehničke greške na utakmice, Liliću i Todoroviću iz domaće ekipe i Tasiću iz gostujuće. Dobri poznavaoci Kraljice igara više su komentarisali suđenje nego igru na terenu, što ukazuje na ovaj segment meča. Na suđenje se osvrnuo i Zoran Gerov u izjavi za radioteleviziju Caribrod. Pa mi smo očekivali tešku utakmicu, zna se da Radnik igra ove godine baš dobro i znali smo da teško je vaditi se baš protiv njih za poraz od prošle nedelje. Ipak smo verovali da motivacija će učiniti svoje, da imamo mi naš dan, a eventualno oni slabi dan, očito da ga nismo imali. U sve to
moram da kažem, retko kad sudije pominjem, i nisu oni krivi što smo izgubili, ali su dodatno uneli nervozu i neke naše igrače od kojih smo više očekivali ubacili su i u veći broj ličnih grešaka i u raspravu sa njima i sa nekim igračima iz gostujućeg tima, ali to je što je. Ekipi sada predstoji analiza postignutog i pokušaj da se promeni odnos prema igri za koju smo sami odgovorni, dodaje Gerov. Moglo bi se reći da nam ekipa Dimitrovgrada leži jer smo ih na domaćem terenu lako savladali, ali u ovoj utakmici domaćini su igrali borbeno, kaže trener Surduličana Ivan Zdravković. Ja bih danas rekao da je dobila ekipa koja je imala više strpljenja. Sigurno mnogo veća možda i želja za pobedom od domaćina. Dobro su igrali, borbeni su bili, međutim mi smo stvarno strpljivi bili, tražili taj napad tu 20. sekundu kad smo strpljivo napadali i jednostavno znači imali možda malo i više sreće. Posle 15 odigranih kola u prvoj muškoj regionalnoj ligi Istok, KK Dimitrovgrad se nalazi na 8. mestu sa 21 bodom i skorom od 6 pobjeda i 9 poraza. Narednog vikenda dimitrovgradske košarkaše očekuje gostovanje šestoplasiranoj ekipi RTB Bor, koju su u prvom delu prvenstva na domaćem terenu savladali sa 4 poena razlike. Drugu kontrolnu utakmicu pred nastavak prvenstva Niške zone fudbaleri Balkanskog odigraće u sredu. Njihov protivnik od 14 sati u sportskom centru parka biće Slivnički Geroji Slivnice, drugoplasirana ekipa jugozapadne grupe treće Bugarske lige. Dva rivala odigraće revanš već u nedelju u Sofiji na kompleksu Carsko selo. Lovačko udruženje Vidlič organizovalo je tokom jučerašnjeg dana drugu ovogodišnju hajku u kojoj je odstreljen jedan vuk. Druga ovogodišnja hajka na vukove i ostale štetočine u rejonu planine Kukla bila je uspešna, a čast da odstreli vuka pripala je Radovanu Dimitrovu. Ekipa radiotelevizije Carivjot posjetila je ovog iskusnog lovca u porodičnom domu u Belešu. Pa osjećaj je nešto koje se ne možete objasniti, znači to se možda dogodi samo u karijeri, možda samo jedan put i nikad više. Osjećaj kad vidite vuka, znači to je nešto, da vidite nešto baš neku plemenitu divljač koja je tako osjetljiva, brza, da ne kažem u bilo kom pogledu snažna, moćna, ima jak njuh, znači tu znači nema tu mnogo zezanja, igranja sa tim, znači to je jednostavno dolazi jedan put u svojoj karijeri i to je to, znači nema tu. Ogromna želja je bila, ta želja mi se ispunila i tu je to. Radovan se lovom bavi već 26 godina, a ostreljeni vuk je prvi u njegovoj dugogodišnjoj lovačkoj karijeri. Vuk je kapitalac otprilike negde 50 kila, znači neka procena 50 kila, godine starosti otprilike negde 6-7 godina, to je naša neka procena. Ipak će da to ispitamo, da vidimo poslije sa predsjednikom, sa upravnikom lovišta, da to preispitaju, da vide znači, koja je to vrednost, koja su starost tog kapitalca. I to je, znači nema tu šta da se više kaže, znači to je jedna sreća, znači jedna sreća, moja sreća koju sam ja imao veliku težnju, veliku želju i ta želja mi se ispunila. Da li će se možda ove trofe naći u vašoj kući? Pa jeste u svakom slučaju, znači i glava i koža, znači to se sve štavi i to ide kao moj trofej koja znači ostaje dugoročna. U hajci učestvalo 95 lovaca. Narednu akciju, poznatiju kao Šakalijada, lovačko udruženje Vidlič će organizovati 16. februara na brdu Kozarica uz učešće lovaca i susjednih lovačkih organizacija. Meteorolozi najavljuju za naredne dane pravo prolećno vreme. Sledi prognoza. Prema zvaničnoj prognozi meteorologa, sutra se u većem delu zemlje očekuje umereno oblačno vreme sa sunčanim periodima i toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 4 do 9, maksimalna dnevna od 15 do 20 stepeni. U Dimitrovgradu sutra promenljivo oblačno vreme uz slab do umeren južni vetar, minimalna temperatura 5, maksimalna tokom dana 16 stepeni. I narednih dana biće promenljivo oblačno sa uslovima za slabu kišu. Za vikend pretežno sunčano. Dnevne temperature kretaće se od 12 do 18 stepeni. Još jednom vesti dana. Opština Dimitrovgrad sa još 4 opštine potpisala sporazum o formiranju regionalnog saveta za zapošljavanje. Probijena leva cev tunela Pržojina-Padina.
Košarkaši pretrpeli drugi uzastopni poraz na domaćem terenu. Vreme sutra promenljivo oblačno, temperatura do 16 stepeni. Gledali ste Caribrovski žurnal, prijatno večer.